Susretom s gradonačelnicima i načelnicima te gospodarstvenicima Bujštine, istarski župan Ivan Jakovčić danas je nastavio svojevrsnu turneju polotokom. Županu su predstavljeni razvojni projekti koji bi trebali rezultirati punom zaposlenošću i trajno konkurentnim gospodarstvom u ovom dijelu Istre. Na susretu s novinarima Jakovčić je kazao kako su razgovori koje je danas vodio u Bujama i Umagu potvrdili očekivanja da na čitavom prostoru naše županije ima dovoljno projekata s kojima možemo izići na svjetsko tržište i prevladati aktualnu krizu. Gospodarstvenici Bujštine pokazali su zanimanje za kreiranje projekata s jedinicama lokalne samouprave koje bi kasnije mogli zajednički kandidirati za sredstva iz fondova Europske unije. Založili su se i za ubrzavanje postupka izdavanja građevinskih i lokacijskih dozvola te ostale dokumentacije koja je u nadležnosti lokalne ili regionalne uprave, a razgovaralo se i o razvoju poslovnih zona i interesu za ulaganje u njih. Na aktualnu turneju Istrom župan je krenuo sa željom da partnerstvo s jedinicama lokalne samouprave i gospodarstvenicima rezultira donošenjem strategije trajnog izlaska iz krize s dva osnovna cilja. Prvo je puna zaposlenost Istre. Samo prije nekoliko godina imali smo nešto više od 4000 nezaposlenih naših sugrađana, danas ih nažalost imamo preko 9000. Bili smo na pragu pune zaposlenosti, morat ćemo učiniti sve da se vratimo na taj prag i da ostvarimo punu zaposlenost, ali će nam trebati očito nekoliko godina. Međutim, ovi projekti govore da Istra je žilava i da Istra ima projekata i da se Istra ne predaje. Drugi cilj, naravno, konkurentnost našeg gospodarstva. Naše gospodarstvo je na svjetskom tržištu, turizam, poljoprivreda kroz turizam, industrija gotovo sve izvozi i to najčešće na zapad. Prema tome, mi smo na svjetskom tržištu i za to je potrebna i administracija koja je sposobna podupirati gospodarstvo koje je na svjetskom tržištu. Znači, mi moramo biti, da tako kažem, jedna europska administracija, što naravno u našim hrvatskim uvjetima nije jednostavno, međutim ne mirimo se s time i želimo to biti i vjerujem da ćemo to i biti. Gradonačelnici i načelnici Bujštine predstavili su na susretu svoje glavne razvojne projekte, a najznačajniji među njima svakako su projekti izgradnja dva golf igrališta te projekti Tera Istrijana i Vila Savudrija, koji bi se trebali realizirati na području grada Umaga. Mi smo, razgovarajući sa županijom na inicijativu gospodina župana Ivana Jakovčića, dogovorili ovaj sastanak i grad Umag je dao svoj udio, ja se nadam, jako velik, jako konkretan, kojim će stvoriti uvjete da mi izađemo iz te krize, bar na mikrolokaciji na području grada Umaga. Mi smo sigurni u to da je to stvar procesa, trebamo izdržati još par mjeseci, nadam se, gotovo sam siguran da će ova godina biti godina oporavka i da će Umag sukladno tome doživjeti punu zaposlenost negdje otprilike za 7-8 godina. Načelnik Brtonigle Dorijano Labinjan kazao je kako ta općina ima nekoliko projekata koje godinama pokušava realizirati, a uz izgradnju golf igrališta Fratarska šuma najavljeno je povećanje kapaciteta kampa Park Umag te uređenje poduzetničke zone. Gradonačelnik Buja Edi Andreašić kazao je kako u tom gradu žele ovu godinu iskoristiti za pripremanje projekata koji bi mogli biti kandidirani na europske fondove, dok u Grožnjanu o poduzetničkoj zoni ne razmišljaju, već namjeravaju razvijati obiteljska gospodarstva, zanatstvo, turizam i poljoprivredu. Doprinos bržem izlasku iz krize može i mora pružiti i financijski sektor. Pa mislim da banke mogu na dva načina pomoći. Jedan je način financijski, a drugi način sa savjetima. Naime, mi smatramo da je ova godina izuzetno teška godina, 2011. i da svaki mora voditi računa o svom redovitom poslovanju. I mi smatramo da za investicije vjerojatno ova godina nije vrijeme, nego da bude to 2012. godina, a da se pokuša maksimalno raditi na obratnim sredstvima, znači na tekućem poslovanju. Mi kao banke tu ćemo sigurno pripomoći i mislim da će to biti najbitnije u 2011. godine.